Prirodno-edavjerske zajednice budu uključene u borbu protiv rodno zasnovanog nasilja, smatra Branka Antić-Štauber, predsjednica Udruženja Snaga žene Tuzla. Vjerski službenici mogu da djeluju edukativno i da upozore širu javnost na postojanje ovog problema. Mogu i direktno da utiču kako na žrtve, tako i na počinitelje. Mi znamo da vjera zaista ima veliku ulogu u našim životima, u životima svih ljudi, posebno žrtava i preživjelih. Naše iskustvo govori da je većina žrtava, pogotovo žrtve logora, žrtve seksualnog zlostavljanja i silovanja, da su vrlo posvećene vjeri i da im je to pomoglo da uopće prevaziđu problem s kojim su se našle i traumu koju imaju. Svaka religija propagira ljubav te osuđuje nasilje, stava su predstavnici vjerskih zajednica. Ono što čovjeka izdvaja u odnosu na druga stvorenja jeste upravo potreba za ljubavlju, pravdom i istinom. Vjerske zajednice sa svim instrumentima sa kojima raspolažu imaju potrebu da budu dio rješenja, ukazujući da nasilje ne stanuje niti ga ima na strancama svetih knjiga. Pojam nasilja nad ženama potpada evo kod kršćana i kod katolika pod jednu vrstu etičke teorije koja bi trebala potaknuti ljude, osobito kršćane, da o njoj razmišljaju i da kušaju, dakle, te negativne pojave kao što su nasilje, bilo koje obiteljsko, prema djeci, prema ženama, negdje liječiti u našim zajednicama. Vjera je ljubav i ta ljubav odnosi se na sve bližnje, a posebno prema svojim bračnim supružnicima, jer je žena u hrišćanstvu na prvom mjestu radi presvete Bogorodice koja je na svijet donijela Gospoda našeg Isusa Hrista. Okrugli sto je organizovan uz podršku Populacijskog fonda Ujedinjenih nacija u okviru kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja.